Pratite Dan uživo N1 televizije. Hrvatski politički subjekti nemaju hrabrosti da napuste lagodnost života na političkim funkcijama, poručio je nedavno Slaven Raguž, predsjednik Hrvatske republikanske stranke. I naš naredni gost, Raguž, nas čeka u mostarskom studiju N1 televizije. Gospodin Raguž, dobar vam dan prije svega. Dobar dan, pozdrav vama i pozdrav svim gledateljima vaše televizije. Hvala vam na pozivu. Nedavno je održana sjednica predsjedništva stranke koju predvodite. Odlučivalo se i kako ćete na naredne izbore, samostalno, na svim nivoima ili možda u nekim koalicijama. Kakav je zaključak? Zaključak je da se ide samostalno na svim nivoima, dakle na svim razinama vlasti u Bosni i Hercegovini. Idemo samostalno, ovisno o kako će se rasplesti scenarij oko izmjena izbornog zakona. Tu moramo biti, kao što je rečeno u priopćenju, spremni na dva scenarija. Jedan je scenarij ukoliko do predaje lista ne dođe do izmjena izbornog zakona. Onda bi najbolji odgovor s hrvatske političke strane bio bojkot samih izbora. Međutim, bojkot izbora s aspekta hrvatskog političkog spektra je utopija, pogotovo ako se zna da se okolnosti nisu mijenjale ni 2018. godine kada su izbori održani po protuustavnim pravilima, kada smo bili članica HNS-a, predlagali bojkot izbora tada i hrvatsko političko vodstvo je taj prijedlog od bojkotu odbilo. Dakle, ukoliko ne dođe do izmjena izbornog zakona 2022. godine, najbolji odgovor s hrvatske strane bi bio bojkot izbora. Međutim, kao što ste sami rekli u uvodnoj izjavi, to je sa hrvatske strane utopija, zato što jedini apsolutni cilj političke prakse aktualno političkog vodstva u Hrvata jesu sinekure, jesu fotelje, jesu pozicije, a evo zadnja, evo, mogao bih napraviti cijeli jedan niz primjera iz prakse o tome kako funkcionira ta borba za nacionalne interese Hrvata u Bosni i Hercegovini, počevši od koalicije sa DF-om Željka Komšića, s razine vijeća ministara parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, pa do funkcioniranja parlamentarne većine u parlamentu federacije, gdje stranke s hrvatskim predznakom sasvim plodonosno i uspješno surađuju sa strankama koje su glavni akteri, generatori i ideolozi majorizacije hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. To je taj scenarij jedan na koji bi se trebali pripremiti ukoliko ne dođe do izmjena izbornog zakona. Ukoliko dođe do izmjena izbornog zakona na način da se omogući sustavno legitimno predstavljanje svih naroda, ne samo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, onda ćemo se pripremiti na to sukladno tom scenariju. U svakom slučaju mi ćemo, ukoliko ne dođe do izmjena izbornog zakona i ne dođe do bojkota, predložiti primjerice zajedničkog neovisnog kandidata, sve hrvatskog kandidata za člana predsjedništva, bez obzira što postoje male šanse za njegovu pobjedu, ali to bi bila jedna svojevrsna poruka i bosansko-hercegovačkoj javnosti i međunarodnoj zajednici da Hrvati više neće dopustiti i ne smiju dopustiti majorizaciju na bilo kojoj od razina vlasti u Bosni i Hercegovini. I ovisno o tome kakav će odgovor biti s druge strane, mi sa strane HRS-a ćemo se odlučiti po pitanju eventualnog našeg kandidata za člana predsjedništva, a za sve ostale razine HRS ide samostalno, bez ulaska u bilo kakve koalicije s bilo kime. Da, tvrdite kako dobar dio Hrvata u Bosni i Hercegovini na narednim izborima neće glasati za HDZ, kako kažete, zbog njihove odnarođene i koruptivne politike. No, čini se da ta nacionalna retorika i dalje donosi glasove u Bosni i Hercegovini. Pa zato što ta nacionalna retorika ima ogromnu podršku i javnosti i medija. Mi živimo u jedno neofeudalno društvo u Bosni i Hercegovini gdje imamo te neofeudalne političke elite koje su identične za svaki narod. Dakle, političko vodstvo i srpskog i bošnjačkog i hrvatskog naroda se ponaša identično i oni su međusobno u sebi, bez obzira što u javnosti se stvara dojam da su neprijatelji, oni su u sebi međusobno veći prijatelji nego što su prijatelji sa pojedinim čovjekom, pripadnikom svoga naroda. Tako da potrebno je, kako bih rekao, pobiti tu mantru
te nacionalne politike u Bosni i Hercegovini, te promocije nacionalne politike u Bosni i Hercegovini, malo se krenuti baviti i životnim temama, malo se krenuti baviti temama koje su od esencijalnog i egzistencijalnog značaja za čovjeka, pojedinca, za ljude koji gledaju kako doživjeti kraj mjeseca, jer mi imamo i demografsku, i ekonomsku, i gospodarsku katastrofu, bez obzira što nam mediji prezentirali putem naslovnica neke druge stvari. Dakle, vraćaju se na aktualno političko vodstvo Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, oni su zauzeli sve najjače pozicije na svim razinama, počevši od vrha prema dnu, a pozicija hrvatskog naroda nakon evo drugog uzastopnog mandata se apsolutno ni u čemu nije poboljšala, da pače, pogoršala se i pozicija hrvatskog naroda, nije riješeno hrvatsko pitanje, nije se pomaklo ni centimetar ustavno-pravna neravnopravnost hrvatskog naroda, a život običnog čovjeka, naravno, pod uvjetom da nije član vladajuće partije, se sveo na jedan egzistencijalni sindikalni minimum, a negdje ni to. Dakle, mi moramo krenuti paralelno s ovim nacionalnim temama, baviti se i temama od egzistencijalnog karaktera, s tim da bi veći naglasak trebalo staviti na to, kako bi se malo relaksirala javnost, kako bi se poguralo i potenciralo rješenje Bosne i Hercegovine kao države i zemlje da, kao takve. Da, ali gospodine Raguž, jer, neki politički analitičari kažu kako HRS nije opozicija HDZ-u Bosne i Hercegovine, već krilo tog istog HDZ-a nezadovoljno učinkom rukovodstva stranke. Kako odgovarate na takve ocjene? Pa pazite, mi imamo, zašto sam spominjao ovu medijsku propagandu koja pomaže tim nacionalnim politikama? Zato što se stavlja znak jednakosti između problema hrvatskog naroda i HDZ-a Bosne i Hercegovine kao najjače vladajuće stranke u Bosni i Hercegovini. Problemi Hrvata nisu problemi HDZ-a Bosne i Hercegovine, nisu problemi najjače stranke u najjače hrvatske stranke u Bosni i Hercegovini, jer da jesu, ta stranka ima sve alate, sve instrumente da riješi hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini. Dakle, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je činjenično neravnopravan i diskriminiran u odnosu na druga dva naroda u Bosni i Hercegovini. To je činjenica. E sad, problem je što se u medijskom diskursu između tih činjenica stavlja znak jednakosti sa HDZ-om Bosne i Hercegovine, koji apsolutno ništa u praksi ne radi da bi se ta diskriminacija, ustavno-pravna neravnopravnost hrvatskog naroda riješila sustavno. Jer ja to često ponavljam i u ovim pregovorima oko izmjena izbornog zakona i u pregovorima oko ustavnih promjena u Bosni i Hercegovini s aspekta zgledišta hrvatskog naroda i političkog vodstva hrvatskog naroda, nije cilj riješiti hrvatsko pitanje, nego je cilj sami proces rješavanja hrvatskog pitanja. Zašto je to? Jer HDZ Bosne i Hercegovine nema s čime izići na izbore mimo toga. Dakle, što je Dragan Čović bez Željka Komšića i obrnuto? Dakle, taj medijski diskurs koji stavlja između borbe za hrvatska nacionalna prava u Bosni i Hercegovini znak jednakosti između HDZ-a Bosne i Hercegovine, to je problem. I sad HRS se bori za prava hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji je činjenično neravnopravan, ali se bori za prava hrvatskog čovjeka. Sad nije problem HRS-a što se to u Bosni i Hercegovini u medijskom nekom javnom diskursu izjednačava sa stavima HDZ-a Bosne i Hercegovine. Ja vam jamčim i garantiram i mogu argumentirati to, ne samo argumentirati, dokazati da nema većih boraca za unitarni koncept Bosne i Hercegovine od HDZ-a Bosne i Hercegovine i njihovog vodstva. Prema tome, u trenutku kada mi skinemo tu mrenu s očiju i krenemo neujednačavati borbu za hrvatska nacionalna prava sa HDZ-om Bosne i Hercegovine, najjačom hrvatskom političkom opcijom u Bosni i Hercegovini, onda ćemo s pravim očima gledati i HRS kao oporbu. I vrlo jasno mi svojim djelima i u županijskim skupštinama gdje nastupamo i u općinskim i gradskim vijećima gdje nastupamo, vrlo jasno praksom dajemo do znanja da apsolutno nikakve dodirnih točaka u političkoj praksi nema između HRS-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine, jer su to sasvim dvije dijametralno suprotne političke paradigme.
Da, iznenadili ste mnoge izbornim rezultatom u Mostaru, no pitanje se nameće samo po sebi. Kakav je kapacitet HRS-a u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine pred opšte izbore naredne godine? Pa evo, pitate me to. Ja sam noćas došao iz Posavine. Obišao sam Zeničko-Dobojsku županiju, bio sam u Usori. Osnovali smo općinski odbor u Srebreniku. Dakle, širimo se na Tuzlansku županiju. Bio sam u Odžaku i Orašju, gdje smo dogovorili neke stvari i u Posavini, širenje HRS-a u Posavinu. Imamo dosta poziva iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine gdje su Hrvati u manjini, imamo dosta poziva iz Središnje Bosne i naš cilj i plan je proširiti mrežu HRS-a na cijelu Bosnu i Hercegovini i ostvariti onaj cilj koji smo sebi zadali kada smo krenuli u formiranje HRS-a kao stranke, a to je da na izborima 2022. postajemo nezaobilazan politički faktor. Naravno, mi smo stranka s hrvatskim predznakom, nezaobilazni politički faktor iz političkog života hrvatskog naroda kada se radi i o svim pregovorima koji su od egzistencijalne važnosti za samo Bosnu i Hercegovinu, uključujući izmjene Ustava i izbornog zakona, pa i o svim drugim stvarima koje se tiču društva i života u Bosni i Hercegovini. Dakle, mi ćemo do kraja godine proširiti svoju mrežu po planu po cijeloj Bosni i Hercegovini da bi došli spremni za trenutak predaje lista na izbore. Ovisno, ponovo se vraćam na koji će biti od ona dva scenarija, da li će doći do izmjena izbornog zakona ili ne, da uđemo što spremniji na opće izbore koji će biti do godine i budite uvjereni da će, kao što smo iznenadili mnoge izbornim rezultatom u Mostaru, iznenadit ćemo mnoge izbornim rezultatima na sljedećim općim izborima 2022. godine. Da, to je pred nama, pa ćemo vidjeti. Gospodine Raguš, hajmo malo i o nekim drugim temama, ako se slažete. Državno odvjetništvo Hrvatske u decembru prošle godine navodno je proslijedilo tužilaštvu Bosne i Hercegovine krivičnu prijavu protiv 16 oficira i drugih visokih zvaničnika Republike Bosne i Hercegovine zbog ratnog zločina nad Hrvatima. U jednom intervju ste rekli kako ste to vi zapravo predložili premijeru Hrvatske Andreju Plenkoviću jednom prilikom. Je li istina to? Da. Dakle, gospodin Andrej Plenković, mislim da je bila 2017. godina, došao je u posjet Bosni i Hercegovini gdje sam imao prigodu razgovarati s njim, diskutirati s njim, gdje sam mu prezentirao činjenicu da vodstvo armije Bosne i Hercegovine iz ere domovinskog rata je bilo aktivni sudionik agresije na Republiku Hrvatsku sa teritorija Bosne i Hercegovine, ne kao armija Bosne i Hercegovine, kao sudionici, kao aktivni djelatnici Jugoslovenske narodne armije, počevši od Sefera Halilovića, Rasima Delića i drugih, da i sada ne nabrajamo. Oni su svi bili aktivni zapovjednici i djelatnici Jugoslovenske narodne armije u trenucima najveće agresije na Republiku Hrvatsku. I ja sam njemu sugerirao i on je tada meni obećao da će se, naravno, ne može se on kao premijer miješati u pravosuđe Republike Hrvatske, ali da će učiniti sve kako bi potaknuo DORH da pokrene istrage protiv zapovjednika armije Bosne i Hercegovine koji su aktivno sudjelovali u agresiju na Republiku Hrvatsku kroz srpske paravojne formacije i tijela Jugoslovenske narodne armije. Naravno da to kasnije rezultira i optužnicama, budući da postoje brojna isvjedočenja i materijalni dokazi koji idu u prilog tome. Ovo sad što se dogodilo kao ova neka uzvratna zamolnica od strane Republike Hrvatske ne tiče se tog dijela koliko sam vidio iz medijskih nekih objava, nego se radi o zločinima počinjenim nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini, kao da se tužiteljstvo Bosne i Hercegovine krene baviti malo aktivnije s time. Možda griješim, nisam ulazio u meritum samoga toga teksta i to smatram čisto jednim političko-marketinškim potezom, budući da evo, u 2021. godini skoro niti jedan masovni zločin nad Hrvatima
nije do kraja ispita, niti je pravda izišla na čistac, a osobito s aspekta onih koji su najodgovorniji putem zapovjedne odgovornosti za sve te zločine. Evo, nedavno je bio zločin u Grabovici, sutra je obljetnica Uzdola. Dakle, očigledno se tužiteljstvo i pravosudni sustav Bosne i Hercegovine ponaša na način da se s jedne strane individualiziraju zločine, a s druge strane se kolektiviziraju. Prema tome, ovo smatram jedan politički marketing kada se Republika Hrvatska krene aktivno baviti agresijom sa teritorija Bosne i Hercegovine na Republiku Hrvatsku, onda bi to moglo značiti nešto sa pravosudnog aspekta. Da, ali s druge strane ste kritikovali ministra pravde u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Josipa Grubešu zbog zamolnice koja je iz Bosne i Hercegovine upućena Hrvatskoj u vezi sa ratnim zločinima počinjenim u operaciji Bljesak. Nisu li to zapravo dvostruki aršini? I pomalo licemjerno s vaše strane. Nisu dvostruki aršini. Nije licemjerno zato što ti dokazi, uvjetno rečeno dokazi, istrage koje su pokrenute protiv zapovjedništva Hrvatske vojske u akciji Bljesak nemaju apsolutno nikakvih ni materijalnih dokaza, ni tišta. Radi se o optužnici koja se podigla na osnovu takozvane istrage koju je odradila svojedobno policija MUP Republike Srpske. Ja sam zamjerio ministru pravosuđa što se nije bavio svojim poslom. Dakle, njega nije birao neko iz zraka na poziciju i funkciju koju obnaša, nego ga je birao hrvatski narod. Dakle, on ne može sprati ruke zašto je otišla ta zamolnica u Republiku Hrvatsku, da je on samo kao nekakav poštanski ured koji je proslijedio tu kuvertu. Ja da sam na njegovom mjestu, ne samo da bi otvorio tu kuvertu, nego bi vidio što je sadržaj te kuverte i ovisno o tome djelovao, ovisno o tome kakav je sadržaj, bez obzira na bilo kakve posljedice pravosudne na taj moj čin. Tako bi se ja ponašao da sam na njegovo mjesto. Ali ovo ponovo se vraćao na ono jedno prethodno pitanje i ono što sam vam elaborirao u odgovoru, šta je u biti cilj političkog vodstva Hrvata u Bosni i Hercegovini. Politički cilj je sjesti na fotelju i ništa. Dakle, nema apsolutno nikakve odgovornosti, nema apsolutno nikakvih zadataka, nego samo beneficije koje dolaze s pozicijom koja se obnaša. Prema tome, ne radi se tu nikakvom dvostrukim aršinima, jer da su postojali bilo kakvi zločini u akcijama Bljesak i Maestra, ali ne znam koje se još tamo spominju, onda bi Haško tužiteljstvo se bavilo tim. Nemojmo nikada zaboraviti Splitski sporazum između Tuđmana i Izetbegovića, gdje je potpisano da Hrvatska vojska može i mora borbeno djelovati na teritoriju Bosne i Hercegovine, ali sad da ne idem dalje u elaboraciju toga. Dakle, ne radi se o dvostrukim aršinima. Gospodine Raguž, mnoge je iznenadilo da ste jedini u Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona se usprotivili amandmanima kojima su u ustavu tog kantona Srbi postali konstitutivan narod, a Bošnjaci dobili svoj bosanski jezik. Zbog čega? Pa zato što se radi o ponovno jednom političkom marketingu. Trebamo se vratiti malo u prošlost. Kako se rodila ta ideja o konstitutivnosti Srba u HNŽ-u? Dakle, idejni tvorac te konstitutivnosti, ali Izetbegović svojom tužbom Ustavnom sudu o konstitutivnosti sviju na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine. Ta poslije presuda Ustavnog suda na osnovu apelacije Alije Izetbegovića i amandmana, odnosno nametanja Wolfganga Petrića na osnovu te presude, je u biti generator svih majorizacija hrvatskog naroda i ustavno-pravne neravnopravnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Da je pravni slijed te apelacije Alije Izetbegovića bile su tužbe koje su pokrenule Edhem Bikčačić svojedobno i Fadil Novali svojedobno. Dakle, inicijativa o konstitutivnosti Srba u HNŽ-u nije krenula od srpskog naroda ili političkih predstavnika srpskog naroda, nego je krenula od Stranke demokratske akcije.
I meni je suludo da je prijedlog taj otišao u skupštinsku proceduru od strane većine kluba hrvatskog naroda u skupštini, a samim tim što se zna da po pravnom slijedu, po vertikali od državne federalne razine, srpski narod u HNŽ-u je u potpunosti konstitutivan i ravnopravan u odnosu na ostala dva naroda. Dakle, jednako kao što su bili, nisu ništa više Srbi konstitutivni u HNŽ-u, poslije ove odluke skupštine HNŽ-a, jer niti se, i ranije je bila odluka o trojezičnosti dokumenata i učenje primjerce djece ćirilici u školi. Dakle, moje dijete ćirilicu neće učiti u školu više nakon ove odluke skupštine HNŽ-a. Nažalost, ako roditelji poput mene svoju djecu ne uče ćirilici doma, oni je u školi neće naučiti kao što je nisu učili ni prije ni poslije ove odluke. Dakle, radi se čisto jednom političko-marketinškom potezu u režiji HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA. A koliko je tim strankama u biti u fokusu konstitutivnost Srba, dovoljno je vidjeti na koji način je izabran potpredsjednik iz reda srpskog naroda na razini federacije Milan Dunović iz DF-a Željka Komšića, kojeg smo mi, dakle Hrvati, u suradnji sa SDA u biti nametnuli Srbima. Koliko to može daleko štetiti srpskom narodu, možemo vidjeti prošli tjedan kad se biralo povjerenstvo za vjernosne papire u parlamentu federacije, gdje je Milan Dunović izabrao nekoga svoga. Dakle, on je rekao zašto ja moram birati Srbina ako to nije definirano zakonski. Dakle, ne radi se tu o stvarnoj želji da se srpskom narodu u HNŽ-u ostvare sva ljudska i građanska prava, nego radi se o čistom političkom marketingu i zato sam ja bio protiv te odluke. Gospodine Raguš, mnogo je tema, ali vrijeme za razgovor nam je isteklo. Biće prilike da se vidimo ponovo i da razgovaramo. Hvala još jednom za gostovanje u Danu uživo. Hvala vama na pozivu. Slaven Raguš, predsjednik Hrvatske republikanske stranke, bio sa nama. Mi ćemo slikom vrlo brzo i do Beograda.